Još od prvog počinka djeca diljem svijeta znaju da se čudovišta skrivaju u njihovim ormarima. Ali ono što ne znaju je da čudovišta nisu oduvijek bila tako strašna. Ne mogu na predavanje, nisam odjeven. Prvo su morali završiti fakultet. Čudovišta sa sveučilišta. Dobra, u redu. Jako smiješno, Saličiću. Izgledaš odlično, Vidoviću. Gle, ako već nekome prodaješ foru, daj smisli nešto malo pametnije. Što je? Što se događa? Ne razumijem. Kreće u ljeto 2013. A fakultet je zakon. U Disney 3D tehnici.